humanitarnom akcijom obilježen Dan Narcisa. Gostujući predavači iz Ostrave održali predavanje studentima Visoke škole Baltazar Adam Krčelić. Nova pobjeda za prešićkih kuglača i poraz za kuglačice. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Subotu je obilježila humanitarna akcija Dan Narcisa. U Zaprešiću i ostalim gradovima diljem Hrvatske tradicionalno su se prodavali narcisi, a prikupljen novac namijenjen je prevenciji i ranom otkrivanju raka dojke. Cilj akcije je dati podršku oboljelima, ali i podsjetiti na važnost ranog otkrivanja bolesti te značaj redovitih pregleda. Rak dojke je najučestaliji karcinom kod žena, a oboljeva svaka deseta. U Hrvatskoj godišnje oboljeva više od 2000 žena, a oko 800 ih umre od ove zloćudne bolesti. Forum žena SDP-a tradicionalno 8. godinu za redom obilježava Dan Narcisa. Osim prigodne prodaje cvijeća, građani su se mogli informirati o prevenciji ove bolesti. Svrha tog Dana Narcisa je da se žene probude, da shvate da svaka od njih može biti ta jedna u tom hrvatskom postotku žena koje su oboljele od karcinoma dojke. Mi radimo u suradnji sa udrugom Edukacijom protiv raka dojke, koja novcem koji mi skupimo prodajom narcisa, onda organizira tribine, organizira pokretni mamograf, organizira razno razne tečajeve samo pregleda dojke, jer rano otkriveni karcinom dojke je 100% izlječiv. Kao i svake godine, narcisi su se prodavali na dvije lokacije. Ovaj put na tržnici se priključio i Zaprešićki HNS, koji će prikupljena sredstva donirati našoj sugrađanki. Konkretno mi smo svoju pomoć namijenili gospođi Ani Crnoja, koja je već drugi put oboljela od raka dojke i sigurno da joj je jako teško i teško je cijeloj familiji i zajednica kao takva ne smijemo biti na to slijepi ni gluhi, trebamo se odazvati i pomoći. Dan Narcisa obilježava se od 5. travnja 1997. Pronađite vremena za svoje zdravlje i odazovite se pregledu za mamografiju. Prva mamografija obavlja se s 35 godina, a potom svakih 1 do 2 godine. Pozivamo sve naše građane, prvo da se odazovu kupnjom cvijeća, a drugo da se i sami uključe u humanitarni rad, jer to je nešto što nam u ovim teškim vremenima ipak nosi jednu onako tračak nade i tračak svjetlosti. Na Visokoj školi za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić održano je predavanje gostujućih profesora iz Visoke poslovne škole u Ostravi. Riječ je o ustanovi s kojom je Baltazar Adam Krčelić lani sklopio Erasmus ugovor. Tema je bila poduzetništvo u zrakoplovstvu, a ovo je drugo u nizu međusobnih gostovanja profesora. Troje čeških predavača iz Ostravske visoke škole studentima prve godine poslovne ekonomije i financija na nizu primjera približilo je specifičnosti takozvanih low cost avio kompanija. We are here for the first time, but I must say I'm very glad here because it's very fine, very friendly to be here. We have the first lesson here. You can see the reaction of students. It was fine. Nama je posebno drago što je jedna mala, ali moćna delegacija iz Ostrove posjetila Zaprešić. Danas našim studentima predstavila jednu interesantnu temu koja se tiče poslovanja u zračnom prometu, pozitivne i negativne strane low cost kompanija koje su sada dominantne. Što je našim studentima poslovne ekonomije i financije sigurno bilo interesantno. Inače, Visoka škola lani potpisala Erasmus sporazum s češkom visokoobrazovnom institucijom, pa će tijekom iduće akademske godine za njih biti omogućena međusobna razmjena studenata i profesora. Prilika je to za studente zainteresirane za studijski boravak i stjecanje znanja u inozemstvu, a za profesore stručno usavršavanje i održavanje nastave u Ostravi. Ugovore imamo sa 10 institucija visokoškolskih iz Europe, od Španjolske, Belgije, Francuske. I u ovom semestru 8 nastavnika sa naše visokoškolske institucije odlazi na nekoliko dana u tu razmjenu, odraditi predavanja u partnerskim ustanovama, a na isti način kod nas dolaze gosti. Inače, kolege iz Ostrava će ostati sljedeća 2 dana ovdje. Iskoristit će to vrijeme da upoznaju naše visokoškolsko obrazovanje, našu ustanovu, te da možda zaključimo neke sporazume za vrijeme koje je pred nama. Zaprešićki kuglači ostvarili su još jednu sjajnu pobjedu. Nadmoćno su slavljali kuglače radnika iz Velike Gorice. Zaprešićki kuglači nastavili su sjajan niz još jednom pobjedom. 19. je to pobjeda zaredom u ovoj sezoni, a poraženi su ovoga puta bili kuglači radnika iz Velike Gorice. Ukupnim rezultatom od 7:1 potvrdili su apsolutnu nadmoć i zasluženo prvo mjesto na ljestvici.
Utakmica je odrađena onak rutinski. Dobili smo utakmicu, nastavljamo znači naš niz prema prvaku prvenstvu, da osvojimo prvenstvo Hrvatske. Znači 19. utakmica, 19. pobjeda. Već sutra Kuglače očekuje nova utakmica u Zagrebu, gdje igraju protiv Grmoščice. Očekuju još jednu rutinsku pobjedu bez većih poteškoća. Isto tako idemo na pobjedu i nastavak osvajanja prvenstva. Za razliku od muške ekipe, Kuglačice nisu bile te sreće. Porazile su ih Kuglačice Istre rezultatom 6:2. Nakon još jednog poraza na domaćem terenu, Kuglačice zauzimaju 5. mjesto u ukupnom poretku prve Hrvatske kuglačke lige. Preostale su još 2 utakmice, no vjeruju da rezultat neće bitno promijeniti ukupni poredak. Nije nam ništa bila važna utakmica, jer tu 5. smo, a mislim da ćemo i biti. Tako da nama nije nešto veliku ulogu igrala utakmica, ali bilo bi lijepo da smo pobijedili. Sad u srijedu imamo zaostalu, idemo u Pakrac kod Nove Gradiške i u subotu i nedjelju imamo pauzu, jer je pojedinačno juniorsko, tako da eto, ta zaostala u srijedu. Nakon utakmice protiv Pakraca na redu je Velika Mlaka. Nadamo se pobjedi, mislim one se bore za opstanak, tako da nadamo se da ćemo ih dobiti, tako da valjda će biti dobro. Iz HEP-a poručuju da do srijede neće biti struje u Topličkoj ulici u Jakovlju. Bez isporuke električne energije bit će od 8 do 15 sati zbog radova na elektroenergetskom postrojenju, a u slučaju lošeg vremena radovi se odgađaju. Radovi će se odvijati i u Zaprešiću, pa struje neće biti i u ulicama Ljudevita Gaja, Lužničkoj te Mokričkoj od 12 do 15 sati. Policija bilježi nekoliko prometnih nesreća i vožnji pod utjecajem alkohola tijekom posljednja 3 dana. Pogledajte kako je protekao vikend za policijsku postaju Zaprešić. 21.3. imamo ukupno evidentirane 4 prometne nesreće. Tako u 7.30 prvu prometnu nesreću bilježimo u Ivancu Bistranskom, drugu prometnu nesreću bilježimo u 10.55 na državnoj cesti DC1 u visini mjesta Jablanovec, treću prometnu nesreću toga dana bilježimo u 12.50 u Zabršić ulici Maršala Tita, te četvrtu prometnu nesreću u 15.50 u Brdovcu. Radi se o prometnim nesrećama sa materijalnom štetom, policijski službenici proveli su očevid. Ono što ćemo izdvojiti vezano za događaje od petka je zadržavanje vozača radi otrežnjenja, tako 21.3. u 20.50 u Prigorju Brdovečkom. Zaustavljen je vozač mopeda i tom prilikom je utvrđeno da isti nalazio pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 1,69 promila. Vozač je smješten na otrežnjenje, a slijedi podnošenje adekvatnih pismena sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Rano ujutro 22.3. u 00.10 u Zaprešiću ulici Josipa Malenkovića, te u 00.15 u Donjoj Bisi također bilježimo zadržavanje vozača do otrežnjenja. Zatečeni su vozači pod utjecajem alkohola, te su smješteni na otrežnjenje, a slijedi podnošenje adekvatnih pismena sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. U subotu 22.3. bilježimo nanošenje tjelesnih ozljeda i to 2 muške maloljetne osobe zadobile su tjelesne ozljede, provedeno je kriminalističko istraživanje nad muškom punoljetnom osobom, te će o svemu biti izvješteno nadležno općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu. U popodnevnim satima istoga dana zaprimili smo prijavu od jedne ženske punoljetne osobe koja je podnijela prijavu protiv muške punoljetne osobe zbog upućenih joj prijetnji. Zaprimljena je prijava, provedeno je istraživanje o kojem će također biti izvješteno nadležno općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu. 22.3. u 21.05 u Prigorju Brdovečkom po policijskim službenicima zaustavljeno je osobno vozilo i tom prilikom je utvrđeno da se vozač nalazio pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 2,32 promila. I ovaj vozač smješten je na otrežnjenje, a slijedi podnošenje adekvatnih pismena sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. U 1 sat ujutro 23.3. bilježimo također zadržavanje vozača, utvrđeno da se vozač osobnog vozila nalazi pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 1,75 promila, te i ovaj vozač smješten na otrežnjenje. Jučerašnjeg dana u 13.10 bilježimo prometnu nesreću u Brdovcu ulici Ilije Gregorića, gdje je došlo do sudara između 2 osobna vozila. Nije bilo povrijeđeni, šteta se cijeni na iznos od oko 15.000 kuna. Prometnu nesreću jučerašnjeg dana bilježimo u 13.45 u Donjoj Pušći, gdje je došlo do sudara između teretnog i osobnog automobila. I ovoj prometnoj nesreći nije bilo ozlijeđenih, a šteta se cijeni na iznos od oko
oko 10.000 kuna. U večernjim satima, točno 20.30, zaprimili smo dojavu o nasilju u obitelji, a postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je muška punoljetna osoba pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 0,80 verbalno napao svoga sina i snahu. Potvrđeni su elementi prekršaja te slijedi podnošenje optužnog prijedloga sukladno odredbama članka 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. U četvrtak u 19 sati knjižnica Ante Kovačić organizira književni susret. Gostuje književnik Rade Jarak, urednik virtualnog časopisa za književnost Knjigomat, a nastupit će i kantautor Miki Solus. Sutra u 19 sati možete pogledati emisiju Gradski ekran. Tema je raketni, odnosno današnji modelarski klub, a donosimo brojne zanimljivosti iz povijesti njegova postojanja. I ovime smo stigli do kraja vijesti. Hvala vam na pozornosti, a s vama smo sutra ponovo u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav!